Recite mi što je ovo? Samo mi recite što je ovo? Ja sam skandaliziran. Ja ću protestirat probu jer je ovo skandalozno. Jer ja, ovo kako vi mene zajebavate je skandalozno. Jebo ti Bog, ma, p***o, ma, ne znam, jebo ti Bog, pa ja ću pol, p***o, radi ovo dobrovoljno davatelji krvi robota. Ovako profesor na Akademiji dramskih umjetnosti komentira generalnu probu predstave koju je studentica pripremila za diplomski ispit. Ja sam skandaliziran, ja ovo ne mogu gledat. Ja ne mogu gledat da vi mene zajebavate sat i pol vremena. Da moj student, bivši, ovo radi, je skandalozno. Ovo! Da ovaj student meni radi to kod vas, kao da nikad ništa nije bio kod mene, skandalozno. Snimka je nastala 2017. na probi koja je umjesto u 20 sati održana u ponoć, a prisustvovalo je oko 12 osoba. Profesor je Ozren Prohić. On je nakon 2 godine suspenzije na koje nije završio zbog ove snimke vraćen na posao početkom akademske godine. Odlukom dekana oni su vratili profesora Ozrena Prohića nazad da predaje i zbog te odluke je cijelo povjerenstvo za spolno i seksualno zlostavljanje dalo ostavku. Mi kao studenti smatramo da je bitna neka javna akcija da se pokaže naše mišljenje. 30.10. imamo prosvjed. Postoje pravila koji se zaposlenici akademije moraju držati i onda postoje zakon. Profesor je sa svojim ponašanjem prekršio nešto što možda zakonski nije kaznivo, ali je zapravo kršenje etičkog kodeksa na sveučilištu. Ozren Prohić suspendiran je zbog prijave za seksualno uznemiravanje, no DORH protiv njega nije digao optužnicu. Studenti kažu, bez obzira na to, nije mu mjesto za katedrom. Događalo se u puno navrata da je dolazio u alkoholiziranom stanju i nitko, nažalost, nije reagirao na to. Mi smo u puno navrata prijavljivali to i dekanatu i na etičko povjerenstvo i svaki put bi zapravo naišlo na nekakav otpor, baš od strane dekanata i ljudi koji su tamo. Atmosfera je vrlo, vrlo napeta, vrlo agresivna, ta komunikacija je frustrirajuća. Mi u principu jako malo predavanja dobivamo, ako, pogotovo recimo u slučaju Ozrena Prohića, ja sam s njim imao 4 predavanja, bio mi je mentor 3 godine. Ali kad se pojave na probi, onda dođu ili pijani ili jako pametni, imaju jako puno rješenja i primjedbi koje komuniciraju na ovakve načine, kao što ste sami rekli da ste i snimke čuli. Da dio studenata ipak ima podršku među nastavnicima, govori stav povjerenstva koje je prije 2 godine ustanovljeno kad su u javnost zbog kampanje Nismo tražile, mahom počele izlaziti priče većinom studentica koje su doživjele razne oblike zlostavljanja od strane profesora na akademiji. Nakon ukidanja suspenzije profesoru Ozrenu Prohiću, svi članovi povjerenstva za zaprimanje prijava o seksualnom uznemiravanju, ali i svim ostalim vrstama uznemiravanja i diskriminacije na fakultetu, dalo je ostavku. Nisu htjeli dati službeno izjavu pred našim kamerama, ali su nam poslali pismenu verziju svoje izjave. Nećemo ulaziti ni u kakve pojedinosti ovog slučaja, no povjerenstvo želi naglasiti da iz našeg postupka nije proizašla odluka o prekidu suspenzije. Nama ne preostaje ništa drugo nego da kolektivno kao nastavnici uključeni u povjerenstvo damo neopozivu ostavku na mjesta članova povjerenstva. Ostavke su podnijeli prije nepunih 1 mjesec, a bivši i sadašnji studenti nam kažu kako toksična atmosfera na akademiji, posebice na smjeru kazališne režije, traje generacijama. Studiranje je izgledalo uglavnom tako da od nekakvih, 15 predavanja koliko bi trebalo imati u semestru, imali smo ih po par, koje su se uglavnom događala nekonvencionalno u birti ili u svakom slučaju van akademije. To znači da su stalno neka poniženja, stalno se bojiš izraziti svoje mišljenje, bojiš se zatražiti pomoć kad si u nevolji, kad je profesor pijan, mi ne znamo kome se obratiti. Ja sam to inzistirao pol sata na jednom sastanku sa prošlim dekanatom,
da li zovemo policiju, da li zovemo, koga zovemo kad je profesor pijan. Čak smo nekoliko puta zvali da pošalju ako nam ne vjeruju, ako im treba neki dokaz da pošalju bilo koga na nastavu u nekakvu inspekciju. Niko nikad nije nikog poslao. Jer to je uvijek bila pozicija moći. Ne? I tu je mala zajednica, svi se znaju ako se zamjeriš nekom od njih, recimo Prohiću, nećeš dobiti režije, jer on ipak vlada, kako je Mani Gotovac rekla, princ zagrebačkih kazališta. U telefonskom razgovoru Ozren Prohić rekao nam je da ne želi ništa komentirati, te nas je uputio na dekanat. Dekan Akademije dramskih umjetnosti Davor Švajić nije želio s nama razgovarati, a na pismeni upit nam je odgovorio da nikakve primjedbe nisu stigle u dekanat. Kako do sada nikakve primjedbe nisu pristigle u dekanat, smatram nekonstruktivnim i neprimjerenim da se nezadovoljstva pojedinaca u pogledu organizacije rada Akademije iznose u javni prostor mimo instituta koji su na raspolaganju unutar ustanove. Smatram da za tako nešto u ovom trenutku ne postoji osnovani razlog, a osobito ne javni interes. Studenti tvrde moraju u javnost jer ih nitko ne doživljava. Tvrde dekana dobro zna što se događa, ali godinama ništa ne poduzimaju da spriječe toksičnu atmosferu. To je dovoljno da se vidi da taj mentorski rad nije prikladan za ovu ustanovu i nije prikladan za akademiju. I to je zapravo nas ponukalo na prosvjed, zato što kako je moguće da se profesor tako razgovara sa studentima i da je to se smatra mentorskim radom zapravo. Ja sam čak podnijela dvije prijave jer su moju prvu prijavu nekako, ne bih rekla zagubili, ali kao odlučili su je pospremiti negdje. U to doba kad je bilo povjerenstvo oformljeno, mi koji smo prijavili profesora nismo nikad dobili nijako rješenje za naše prijave, nikad nam niko nije rekao ono, što je s našim prijavama, je li to obrađeno, nije obrađeno. Dekanat je bio u posjedu te snimke i puno naših ranijih prijava na etičko, također se to sve nekako izignoriralo. Dekanat je vrlo dobro upućen i u snimke i u materijale. Ja sam to i bivšu dekanicu pitao kako možete spavati s time da znate šta je na toj snimci, a vi se pravite blesavi, nikom ništa. I taj problem počinje, po mom mišljenju, barem od moje priče koliko pratim, sa bivšom dekanicom Frankom Perković Gamulin, koja je sva ta saznanja imala. Mislim, ona je sama prošla taj odsjek. Ona je sama završila kasnije studij na tom odsjeku. Ona zna kakvi su to ljudi. Bivša dekanica Akademije dramskih umjetnosti Franka Perković-Gamulin kaže da zna za tu snimku i da je u trenutku kad je za nju čula usmeno opomenula Prohića, no on je prijetio tužbom za neovlašteno snimanje i nisu je mogli iskoristiti. Što biste sad učinili? Biste ga vratili na posao da ste dekanica? Ja se zaista ne znam što bih učinila u ovom trenutku, ne znam koje su trenutne okolnosti, zaista ne mogu reći točno kako bih postupila i lako je meni reći ja bi sad napravila to i to. Suspenzija je bila, koliko ja znam, takva da on ne smije održavati nastavu, ne smije prilaziti studentima, ali on čitavo vrijeme bio na plaći i radio, mislim, kao dobio je plaću, nije bio dvije godine na faksu i vratili su ga natrag odmah. Skoro dan nakon što je studentica diplomirala, ta čija je najteža prijava bila. Prijava koja nije imala veze sa snimkom predavanja čije dijelove ste čuli. Na našu zamolbu dekanu da posluša snimku dobili smo odbijenicu. Moram konstatirati kako smatram neprimjerenim i suvišnim moje komentiranje i preslušavanje snimke koju navodite da navodno imate u posjedu, za koju je nepoznato koga uključuje, kakvog je sadržaja, niti je li snimljena poštivajući pravila o zaštiti osobnih podataka, a osobito s obzirom na činjenicu da su postupci pred nadležnim tijelima okončani kako je prethodno navedeno. U odgovoru nam navodi kako je većina optužbi na račun zaposlenika odbijena od strane nadležnih tijela, misleći na policiju i državno odvjetništvo, što je valjda argument da fakultet nema ništa s ostalim neprikladnim ponašanjem profesora tijekom nastave. Stoga poslušamo još dio mentorskog pristupa. Nije mi dobro. Vi znate šta vi radite, da meni nije dobro. Želim vam, vama, vašem ocu i vašoj materi, da tako im nije dobro kao meni što mi je dobro. Ja mislim da je to zajancija. Al sad i po brate vremena zajancije ne može biti. Skandalozno! Šta radi sa djecom? Sa ovim ukletim malim. Ja ću im far dobiti. Jer ne znaš šta ćeš raditi sa glupcem. Ali nemojte meni raditi ovo.
Koliko si ti izrežirala? Sve! Šta je ovo? I ako mi odkaže srce, ti si kriva. Ako mi odkaže srce, ti si kriva, Priscila. Strašno. Strahota. Izvoli uzet materijal i napravit. Ja ću poginut za ovu školu. Ovo inače, ovo gdje vi sjedite, sad je moja zemlja. Ovo je moja zemlja, ovo je moj dom. Moja zemlja. Ste trenutno na mojoj zemlji. Što još gore, ovo je moja zemlja, ovo je... Ne bih preporučila nikome kada me pitaju neki budući kolege da upišu. Većina nas sugerira da ne upisuje taj smjer, pogotovo ne dok se nešto ne sredi. Osjetili smo potrebu da napravimo ovaj prosvjed zato što vidimo da taj proces prijave ne funkcionira. I vidimo da nas taj cijeli sustav ne štiti. I jedini koga imamo smo mi jedni drugi sami sa sobom. I zato smo rekli vrijeme da se stvarno nešto poduzme oko toga. Radi se o činjenici da svi budući studenti i studentice akademije će morat pretrpjeti ponašanja ne samo tog profesora, nego i od drugih profesora koji su po njegovom slučaju shvatili da je to ponašanje prihvatljivo. Zato što se ga na kraju, mislim, vraća na akademiju i on postaje opet normalan profesor kao i svi ostali. Znači njemu zapravo se to ponašanje dopustilo. A ono, poruku koju zapravo ta činjenica šalje je da se i drugi profesori koji se recimo znaju nekad tako malo kontroverzno ponašati prema studentima i dalje smiju nastaviti to raditi, jer neće izgubiti radno mjesto ako se deru na studentice. Nove generacije tvrde neće trpjeti ovo u ustanovi u kojoj bi ih trebali obrazovati, nadahnuti, motivirati i podržavati. I stoga će u ponedjeljak održati prosvjed pred akademijom i na taj način inzistirati da se studente zaštiti od zlostavljanja profesora pod krinkom obrazovanja.